Vlada Tuzlanskog kantona na posljednjoj sjednici dala je saglasnost na izmjene i dopune financijskog plana Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona za 2017. godinu, kao i izmjene i dopune operativnog programa zdravstvene zaštite i zdravstvenog osiguranja za ovu godinu. Povećanje sredstava se odnosi i na primarnu zdravstvenu zaštitu. Rashodi za finansiranje neposredne zdravstvene zaštite su povećane za 6.696.357, odnosno 4,37% su veći od prvobitno planiranih. U okviru ovih rashoda, rashodi za finansiranje programa primarne zdravstvene zaštite u 2017. godini iznose 73.873.205 i isti su povećani za 2.859.060 KM. Za bolničku zdravstvenu zaštitu do kraja tekuće godine planirano je povećanje kada su u pitanju rashodi i izdaci u iznosu od oko 3 miliona i 800.000 maraka. U okviru također rashoda neposredne zdravstvene zaštite, rashodi za finansiranje programa bolničke zdravstvene zaštite u 2017. godini iznose 84 miliona 525.280 KM i isti su povećani za 3 miliona 783.304 KM, odnosno 4,69% je više u odnosu na prvobitno planirane za 2017. godinu. Kontrole koje se vrše po domovima zdravlja na području Tuzlanskog kantona urodile su plodom, tako da je potrošnja lijekova sa esencijalne liste znatno smanjena. Sljedeća pozicija gdje je došlo do povećanja, to je program lijekova, vezano je za rashode za program lijekova sa liste lijekova, tako da je isti povećan za 1.500.000 maraka, obzirom da je za prvi 6 mjeseci od strane zavoda kontrolisana potrošnja lijekova sa esencijalne liste i gdje je uočeno da je došlo do prekoračenja na poziciji esencijalne liste lijekova i time je predviđeno u rebalansu da dođe do povećanja od 1.500.000 maraka. Usklađivanje prihoda je izvršeno po osnovu doprinosa za zdravstveno osiguranje iz plaća i na plaće, koji su u periodu januar-juni 2017. godine iznosili 104,6% planiranih prihoda. Na osnovu dinamike ostvarenja do kraja tekuće godine se očekuje njihov porast u iznosu od 5,37% više u odnosu na planirane prihode.